Večeras u Dnevniku donosimo. U Karlovačkoj gradskoj četvrti Švarča pas ugrizao i teško ozlijedio dijete. Karlovački komorni orkestar glazbene škole Karlovac pod dirigentskom palicom Betona Marevcija zatvorio manifestaciju Klasika u parku. Održan prvi Karlovac Pride. 100 ljudi došlo pružiti podršku pripadnicima LGBTIQ zajednice. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Jučer u poslijepodnevnim satima u gradskoj četvrti Švarča u Karlovcu pas za sada nepoznatog vlasnika ugrizao je i ozlijedio dijete koje je pritom teško ozlijeđeno i zbrinuto u zdravstvenoj ustanovi. Kriminalističko istraživanje je u tijeku. 25-godišnjak je pak pod utjecajem alkohola od 1,60 promila upravljao osobnim vozilom karlovačkih registarskih oznaka te prouzročio prometnu nesreću s materijalnom štetom. Vozač je isključen iz prometa i do prestanka djelovanja opojnog sredstva smješten u posebnu prostoriju policije, te će biti sankcioniran sukladno odredbama Zakona o sigurnosti prometa na cestama. U skloništu za napuštene pse u Utinji smješteno je oko 190 pasa, iako je registrirano 177. Grad Karlovac svake godine izdvaja sve više sredstava za sklonište. Postoje li tu određene nelogičnosti i diskutabilnost, saznajte u idućim minutama. U skloništu za napuštene pse u Utinji smješteno je oko 190 pasa. Grad Karlovac svake godine izdvaja sve više sredstava za sklonište. Tako je izdvojeno isto sredstava za pomoć napuštenim psima kao i obiteljima čija je imovina stradala za svibanjskih poplava. Za njihov smještaj grad Karlovac svake godine izdvaja sve više novaca. Tako je lani za zbrinjavanje napuštenih životinja isplaćeno oko 255.000 eura. To je više nego što grad Karlovac izdvaja za, na primjer, dječja igrališta, sanaciju divljih odlagališta, potpore poljoprivrednim gospodarstvima, sanaciju klizišta i približava se ovoj cifri od 300.000 eura koje ćemo sada izglasati kao pomoć obiteljima koji su stradali u poplavama. Psi dolaze u sklonište jer nemaju vlasnika, odnosno jer su nečipirani, a podsjećam da je kontrola mikročipova svih pasa, prema zakonu, trebala biti izvršena do polovice 2018. Ni danas, 5 godina kasnije, to nije učinjeno. Odgovor je vijećnica Matan dobila od resorne gradske pročelnice Danijele Peris, koja je potvrdila iznos koji se daje skloništu u Utinji, ali isto tako nije se očitovala po pitanju da se isto daje i za pomoć obiteljima stradalim od poplava i za napuštene pse. Službeni kapacitet skloništa je 177, s tim da je sklonište izradilo dodatnih kapaciteta za smještaj još dodatnih 20 pasa, što povećava, dakle, ukupni kapacitet na 197 i očekuje se sad i novo utvrđivanje od strane veterinarskog inspektora. Da, u budžetu, odnosno u proračunu, imamo izdvojeno 235.000 eura na godišnjoj razini za zbrinjavanje pasa lutalica, kojih je svakim danom sve više. Što se tiče mikročipiranja, odnosno kontrole mikročipiranja, to je u nadležnosti Upravnog odjela za komunalno gospodarstvo i vjerujem da će se oni sa podacima o tome, o kontrolama, sukladno zakonu i očitovati. Hoće li se promijeniti štogod po pitanju izdvajanja sredstava za sklonište u Utinji u odnosu na trenutnu aktualnu situaciju šteta od poplava, tek će se vidjeti. Savez udruga osoba s invaliditetom Karlovačke županije odradio je završnu konferenciju 3-godišnjeg programa naziva Pružanje podrške osobama s invaliditetom u stanjima ugroze i drugim kriznim stanjima. Konferenciji je prisustvovala i naša ekipa. Savez udruga osoba s invaliditetom Karlovačke županije
održao je završnu konferenciju trogodišnjeg programa Pružanje podrške osobama s invaliditetom u stanjima ugroze i drugim kriznim stanjima. Isti je proveden uz partnerstvo Karlovačke županije i gradova Karlovca, Ozlja i Duge Rese te financijsku podršku Ministarstva rada, Mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Blaženka Presećan, predsjednica Saveza udruga osoba s invaliditetom Karlovačke županije, otkrila je kakav je bio interes za provedbu programa. Da, izuzetno velik interes pokazali i ne samo interes da bi bili prisutni, da bi nešto novo naučili ili čuli ili se upoznali sa dionicima koji takve stvari provode od vatrogasca pa dalje, nego su i sami sudjelovali, oni su bili istovremeno i dionici i netko ko sudjeluje promatrajući ili slušajući ili učeći, spoznavajući. Dakle, to je bilo jedno interaktivno provođenje projekta, ako možemo to tako nazvati. Jel? Ciljevi programa bili su potaknuti ključne dionike u našoj zajednici na izgradnju sveobuhvatnog sustava podrške osobama s invaliditetom u kriznim stanjima i stanjima ugroze, kako bi im se mogla pružiti prilagođena podrška na ravnopravnoj osnovi s ostalim građanima. Vrlo je bitno povećati razinu sposobnosti za suočavanje s kriznim stanjima i postupanje u stanju prirodnih katastrofa kad su u pitanju osobe s invaliditetom. Što se događa, gledajte, mi nismo New York, ali ipak smo grad, dosta veliki grad i vi ne možete znati u svakom trenutku, recimo evo u slučaju poplave ili nešto ili ne znam požara koji se brzo širi, vi ne ako ne znate da imate na tom području osobe koje su nepokretne ili polupokretne ili osobe koje su možda gluhe pa ne čuju različite obavijesti ili slijepe pa ne vide tako dalje, onda možda nećete vrlo brzo reagirati prema toj kući, prema tom stanu gdje se neko nalazi i na način na prihvatiti ga na način na koji treba. Jel? Program je bio namijenjen za osposobljavanje voditelja udruga osoba s invaliditetom, kao i pripadnike operativnih snaga civilne zaštite. Također, kroz ovaj program povećala se razina dostupnosti informacija osobama s invaliditetom o pravima i uslugama koje mogu ostvariti u zajednici. Nažalost, čak 12% osoba u našoj županiji ima neki oblik invaliditeta, što je zaista puno. Karlovačka tvrtka Vodovodi kanalizacija i ove se godine uključila u davanje podrške projektima koji oplemenjuju lokalnu zajednicu te čine naš grad boljim i ugodnijim za život i zdravo odrastanje. Kroz javni natječaj za projekte udruga osigurano je 47 tisuća eura i to za programska područja sport, kultura, rad s djecom i mladima te rad sa osobama s invaliditetom. Nakon provedenog natječaja donesene su odluke o raspodjeli sredstava za ukupno 35 projekata. Prilikom potpisivanja ugovora, direktorica Vodovoda i kanalizacije Katarina Malenica izrazila je želju za daljnjim uspješnim radom udruga u smjeru jačanja civilnog društva uz orijentaciju tvrtke prema nastavku suradnje i pružanju podrške. Prošle godine na paviljonu u Karlovcu stajala su dva muškarca i četiri žene držeći zastavu duginih boja. Nakon njihove žrtve i predanosti, ove godine održan je prvi službeni Pride u našem gradu. Glazbeni paviljon u Karlovcu obojan je u dugine boje povodom prvog karlovačkog Pride-a. Okupili su se sudionici LGBTIQ zajednice, ali i oni koji ih podupiru, te su zajedničkim druženjem obilježili ovaj napredni događaj za Karlovac. Karlovački LGBTIQ aktivist Marko Capan za sve je okupljene održao proglas, u kojemu je naglasio važnost ovog okupljanja. Pričao je i o netrpeljivosti među ljudima i djecom, pogotovo u školama, ali za kraj je svima okupljenima ipak poslao bitnu poruku. Vidite da se društvo mijenja, ljudi su uz vas, institucije su uz vas, budite ponosni, budite hrabri, budite vidljivi, jer jedino vidljivošću se društvo mijenja. Nemojte dozvoliti nikoga da vas uvjerava da morate živjeti u skrivanju, strahu, tišini i trpljenju uvreda, jer ovaj grad ovim događajem više nije isti grad ko što je bio prije godinu dana i više nikad neće biti isti. Ovdje, od ovog momenta pa nadalje može se samo ići naprijed ka uključivijem i tolerantnijem društvu za naš grad.
Nakon velikog broja zahvala svima koji su se uključili u održavanje Karlovačkog prajda, uključujući i bubnjarsku grupu iz Zagreba Drum & Bass, koji su držali atmosferu na razini, i karlovačkom umjetniku Mateju Blažiću, koji je ovim povodom dizajnirao broševe s dizajnom Karlovačkog prajda. Evo, mislim da možemo biti ponosni kao Karlovčani. Prošlo je sve u redu, evo sad sam i sam ovdje sudjelovao. Ako pogledamo i povijest zadnjih 500 godina Karlovca kao trgovačkog grada, kao vojne utvrde, oni u biti s vremenom postaju sve otvoreniji. Tu su bili ljudi različitih nacionalnosti, različite vjeroispovijesti, različitih stremljenja na život i uvijek su bili dobrodošli u Karlovcu. Karlovački genom je otvorenost, multikulturalnost, solidarnost, uključivost i mislim da ova današnja manifestacija koju treba obilježavati je jedan veliki korak prema naprijed, prema tom Karlovcu. Naše minimalni zahtjevi su zahtjevi u smislu kao gradskog vijećnika, kao Karlovčana i kao čovjeka da održavamo na ovom nivou, a optimalno bi bilo da svake godine to bude sve bolje, sve uključivije. Vijećnik Birač još je jednom naglasio kako nije u karlovačkom genomu da se trpi netolerancija, a aktivist Capan još jednom je zahvalio svima koji su ovaj Pride i omogućili. Nakon zajedničke fotografije svih koji su u njoj htjeli sudjelovati, Pride je za ovu godinu završio. A kako će izgledati sljedeće godine, preostaje nam samo čekati i vidjeti. Dani Draganića pokazali su svim posjetiteljima zašto svi putevi vode u Draganić. A ovoga puta doveli su i poznatog kuhara Tomislava Špičeka. U prilogu saznajte što je tamo on točno radio. Dani Draganića u punome su jeku, a na red je došla i gastroponud Draganića u obliku malih fanjaka. Tradicionalno jelo u Draganiću i okolici koje je pripremalo 6 domaćica. Zašto su se odlučili upravo na pripremu ovog jela, kazala nam je predsjednica KUD-a Sveti Juraj Draganić, te nam je objasnila njihovu važnost za taj kraj. U Draganiću je zaštićen draganički govor. I temeljem te zaštite KUD ima zadatak na neki način da taj govor štiti i čuva. I onda smo s vremenom došli do ideje da idemo raditi kuharicu sa tradicijskim jelima na draganičkom govoru. I sakupljajući te recepte, zaključili smo da postoji jedno jelo koje je specifično za draganički kraj, a to su ti naši mali fanjki, koje danas u stvari želimo prezentirati ovdje. Zato smo pozvali evo naših 6 žena, domaćica, koje to inače rade. I one će nam pokazati kako to jelo spremaju. Željeli bi u stvari zaštititi to jelo ako je moguće i ako se ustanovi kod istraživanja da je to doista specifično za draganički kraj. Drugi naziv za male fanjke je i jelo plemenitih seljaka, s obzirom na to da potječu iz kraja koji se nekada nazivao plemenita općina Draganić. Ocjenjivačkom žiriju na pripremi fanjaka pridružio se i poznati kuhar Tomislav Špiček, pa smo saznali koja je njegova zadaća. Pa njegova je uloga da sa stručne strane poprati način izrade tih fanjki i da neki način sa stručnog stajališta kaže i svoje mišljenje o tome da li imamo temelja za zaštitu i da li je to doista specifično samo za draganički kraj ili su njegova možda poznanstva takva da će nam reći nešto suprotno što baš ne bi željeli. U pripremi fanjaka gledatelji su vidjeli 6 domaćica s vrlo različitim načinima pripreme istog jela, a sve po vlastitim receptima koje do samog početka pripreme nisu htjele otkrivati. Uz pripremu fanjaka, napetost koju je stvarao žiri i nadgledanje publike, domaćice su se ipak mogle malo i opustiti uz živu glazbu tamburaša, što je ujedno zabavljalo i publiku. Fanjki su spremni, a što s njima osim degustirati? Završila je još jedna manifestacija Karlovačke glazbene škole, Klasika u parku, a gledatelji i organizatori i izvođači se nadaju kako će ovo postati tradicija u našem gradu. Više informacija ima Dora Gornik. Karlovački komorni orkestar glazbene škole Karlovac pod dirigentskom palicom Vetona Marevcija zatvorio je manifestaciju Klasika u parku. Prekrasnim izborom skladbi Edvarda Griga i Felixa Mendelsona oduševili su okupljenu publiku. Dirigent Marevci naznačio je kako mu je iznimna čast ponovno dirigirati komornim orkestrom na ovako prekrasnom događaju.
Ljepšeg osjećaja nema u mom, na mom dirigentskom putu, da budem najiskreniji ovdje u našem gradu, u ovom prekrasnom parku. Poprilično je pun. Imamo prekrasan jedan vrlo atraktivan program. Edvard Grieg, dvije Peer Gynt suite, vrlo poznate, prekrasne, popularne. I za kraj izbor iz Sna ljetne noći Felixa Mendelsona, vrlo jedna virtuozna kompozicija. Zadnji stavak skriva jedno iznenađenje. Nakon prijašnjih nastupa mladih učenika glazbene škole Karlovac, ovaj je bio točka na i manifestaciji koja će se zasigurno i narednih godina održavati. No nije bio nikako namijenjen da zasjeni talent učenika, već da im da dodatnu motivaciju za daljnje muziciranje. Više od 50 glazbenika zauzelo je mjesto na ovoj pozornici na posljednjem koncertu Klasike u parku, a njihove pripreme za njega tekle su u najboljem redu. Pripreme su išle jako dobro, imali smo dovoljan broj proba, prvenstveno naše snage, a onda i ispomoć iz Zagreba. Sve skupa nas je 53, sa mnom 54 muzičara na ovoj bini, što je za Karlovac jedno stvarno veliko, veliko postignuće. Posjetiteljima su sva dijela bila ipak od nekuda poznata, pa su uz neka i zaplesali. Klasika u parku bila je pun pogodak za glazbenu školu kako bi se pokazali svi od najmlađih do najstarijih glazbenika. Za ovu prigodu pripremali su se dugi niz mjeseci, a gledatelji su bogatim pljeskom nagradili njihov rad i trud. U osnovnoj školi Slava Raška i u Ozlju održan je Ozalj Open 2023. Tekvando klub Prana nastupio je sa 6 natjecatelja i ostvario odlične rezultate. Zlatna odličja osvojili su Nikolas Rožić u kategoriji Kid A do 28 kg, koji je sa 3 pobjede proglašeni najuspješnijim u kategoriji Kid MA, i Eva Aleksić u kategoriji Kadetkinja do 51 kg. Srebrna odličja osvojili su Lucija Fiket, mlađa kadetkinja do 39 kg, zatim Aleks Dakić, kadet do 45 kg, Roko Aleksić, kadet do 41 kg i Luka Radaković, mlađi kadet do 36 kg. Ostanite s nama i u sljedećih nekoliko minuta, jer naš Zdravko Bičak donosi presjek najzanimljivijih događaja proteklog tjedna. Dobar vam dan, ove nedjelje, 4. lipnja, na kraju još jednog tjedna. Prošli sam tjedan otkrio tajnu, kako se u gradu Karlovcu radi podzemna željeznica. No ovog tjedna, nakon tolikih rupa po gradu, to više nije nikakva tajna. I tako jednog jutra krenem ja na posao autom, za što mi je uobičajeno potrebno 10 minuta. Od Dubovca rutinski savladam nekoliko gužvi pred pekarnicama, kad ono kod podvožnjaka, ili što bi oni iskusniji rekli, kod starog žečeja, u Mačekovoj dočeka me nova šikana. I to ne je obična šikana, nego ona u kojoj kolonu predvodi šleper iz tvrtke Export-Import nešto. Nakon šikane skrenem desno. I što onda? Čekao sam toliko da sam i nove gume mogao promijeniti. Opet skrenem desno. Pokušam ubrzati, već kasnim na posao. A onda me zamalo pogodi bager ispred zgrade mirovinskog osiguranja. Preživim ja i bager. Prođem semafor na kojem nikada do sad nije bilo zeleno i krenem prema kružnom toku kod Kauflanda. Ali zaboravi. I tamo se gradi metro. Rupa je na cesti, pa skrenem lijevo. Pa desno, pa me kod doma HV opet dočeka safety car i kolona. Odlučim ja desno, kad svi trube. Neki dedica odlučuje skrenuti lijevo. Njegov stari stojadin nikako da žustro krene.
No da skratim, zbog podzemne željeznice ja kasnim na posao. Idućeg jutra krenem ranije. Pokušao sam brže savladati sve šikane i bagere, no na posao sam zakasnio nešto više nego prethodnog dana. E, neće mene nitko. Trećeg dana okupim ja svoj tim i krećem sad vremena ranije. Kad, vjerovali ili ne, niti jednog bagera, niti radnika, niti ikoga u šikanama. I tako sam shvatio, kako bageristi još spavaju, radnici još spavaju, a i ovi koji voze safety car još nisu krenuli iz pivovare. No dobro, pobrojimo i mnoge druge ovotjedne događaje. Krenula se sa pohvalama. Riječ je o pohvalama vezanim uz pročistač i revitalizaciju vrelovoda. Veselo je bilo na maloj maturijadi, a na onoj velikoj maturi baš i ne. Mnogi su imali puno briga kako sve okončati na pravi način. I na kraju, ali možda i najvažnije, proslavljen je Dan državnosti. Nekima dan kojim znači sve. Neki su zbog njega ostali bez noge, ruke ili još ponečega. Neki su ostali bez brata, sestre ili oca. A nekima baš to i nije nešto. A naš predsjednik kaže da to uopće nije Dan državnosti. No, bez obzira što on priča, od mene sve pohvale Joki Slačaninu i njegovim dečkima, kao i Tigrovima i svim drugima koji su bili dio i organizacije i obilježavanja. U svakom slučaju čestitke svim hrvatskim braniteljima i onima koji brinu o njima. Čestitke i hrvatskim državljanima. Ja sam Zdravko Bičak, pozdrav do idućeg tjedna. Promjenjivo oblačno, osobito poslijepodne na Jadranu sa sunčanim razdobljima. Povremeno s kišom, a mjestimice i pljuskovima praćenim grmljavinom, lokalno izraženijim. U Slavoniji, Baranji i Srijemu oborina se očekuje tek u popodnevnim satima. Vjetar slab na istoku i umjeren istočni. Na Jadranu većinom umjeren jugoistočni. Najniža temperatura od 12 do 16, na Jadranu od 16 do 20 stupnjeva. Najviša većinom između 21 i 25 stupnjeva, u gorju malo niža. Zbog pojačanog prometa moguće su povremene smetnje, osobito u poslijepodnevnim i večernjim satima na autocestama u smjeru unutrašnjosti. Na dionicama autocesta, državnih i ostalih cesta u zonama radova moguće su povremene smetnje u prometu, vožnja u koloni i povremeni zastoji. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.